是魔鬼样的生活。Evo me sa našom sljedećom gošćom. Sa mnom je Lada Šokota, članica predsjedništva Lige protiv raka. Zadar, dobro jutro. Dobro jutro vam želim. Evo, pozvali smo vas da nam još jednom najavite jubilarnu 15. predstavu Smijeh kao lijek, smijehom protiv raka. To je jedna vaša krasna, tradicionalna manifestacija humanitarnog karaktera. Pa evo, recite nam o čemu se radi. Da, prije 17 godina. Prije 17 godina, dok smo mi još članovi predsjedništva koji stojimo uvijek, smo manje više isti, volonteri prema, u ljubavi prema našim sugrađanima, smo u, ako se sjećate, prije bolnice je bio onkološki odjel u onim malim kućicama desno. Tamo smo se u 8 sati naveče sastajali i donosili odluke. Dakle, prije 17 godina donijeli smo odluku da ćemo napraviti akciju Smijehom protiv raka, smijeh kao lijek. Sutra naveče u Hrvatskom narodnom kazalištu 20 sati je 15. 15. jer dvije godine COVID-a nismo radili, inače bi bila 17. Dakle, zato kažemo jubilarna. Odlučili smo se, naravno da naziv Smijehom protiv raka i smijeh kao lijek vuče za sobom komediju. Nećemo staviti tragediju, jel da? Dakle, svaki put i donijeta je odluka da uvijek tu budu prvaci hrvatskog glumišta, da ne idemo na amaterizam. Ja se ispričavam amaterima, ali to je takva odluka donesena, tako da bude malo jači smijeh. I do sada smo uvijek punili teatar i naši sugrađani su se odazvali. Dakle, bilo bolesni ili zdravi. Zdravi su se htjeli nasmijati i lijepo provesti sat vremena, a bolesnima je to bila motivacija za dalje, da imaju pozitivan stav prema toj bolesti. I drugo, ono što ja naglašavam stalno, jer mi taj podatak se dopada, a to je da djeca se dnevno nasmiju 5000 puta, a mi odrasli svega 100. Ja mislim da još smo i manji zbog ovih situacija u kojima živimo. Tako da je taj smijeh zaista neophodan, a koliko on zdravlja donosi i pozitivne energije, to su studije napisane, tako da se ja tu ne ponavljam. Tako da vam odmah se zahvaljujem na ovoj emisiji, zato što evo imam priliku da pozdravim naše sugrađane i da ih zamolim da se zajedno veselimo sutra. Sutra se zajedno nasmijemo tih sat vremena, da zaboravimo na sve nedaće i da pomognemo našim sugrađanima koji su bolesni, koji su onkološki bolesnici, da to prebole na jedan bolji način. Dolazi Jan Kerekeš sa predstavom Dobra večer, došao sam po vašu kćer. Već mi je i naslov smiješan. Da, već je smiješan. Mene malo podsjeća ta predstava na, naravno da neću govoriti što nas čeka, ali me podsjeća na onu pjesmu, ne znam kako se zove, od Zvonka Špišića, kad on želi posuditi biciklu od svoga prijatelja Pere, pa hoće li mu Pero posuditi, pa neće li mu i tako dalje. Završava uglavnom kad pozvoni, Pero otvori vrata, kaže ajde kragu Pero, ti tvoja bicikla. Tako to je, to oni koji znaju tu pjesmu znaće onda prepoznati i sadržaj ove priče, što on sve u svojoj glavi ima prije nego što traži ruku od gospođe, od mame čeri. Sve scenarije vjerojatno pokrio, da, moguće i nemoguće. Da, Jan Kerekeš je naš ovaj prva hrvatskog glumišta, tako da očekujemo da ćemo se sutra naveče ludo smijati i da će naši sugrađani doći. Karte se prodaju, je otvoreno i naravno na blagajni Hrvatskog narodnog kazališta. Hrvatsko narodno kazalište nam je uvijek domaćin, iziđe nam u susret. Uvijek se to dešava negdje u veljači mjesecu, dakle kad prođu skijanja i ove sve, kad se dobro zaželi se nečeg veselijeg, onda mi uskočimo negdje tako polovinom obično, ovaj put smo malo ranije, tako da Vi će ne možete dočekati. mi se tome zaista veselimo. Nekad bi angažirali bili i one crvene nosove, čuli ste za njih, ne? To su nam ovi prijatelji.
Tako da malo to pojačamo, pa smo dijelili recepte i tako dalje. Ovaj put idemo samo sa tom komedijom, očekujemo da će biti jako lijepo. S tim da bih htjela naglasiti, u tih 15 godina, 15 puta, smo imali zaista vrhunske predstave. Imali smo Vili Matulu sa Minhausenom. Imali smo ga sa još jednom predstavom. Imali smo Teatar Gavran sa 3 predstave. Imali smo Stilske vježbe sa Perom Kvrgićem i Lelom Margetić. Imali smo i gospodina starijega Kerekeša, smo imali sa Dimnjačarom, imali smo i Jana, smo imali lani. Tako da sve su to vrhunski glumci koji nema šanse da se ne nasmijete, a to nam je cilj. Svima cilj. Da. Evo, možemo još malo naglasiti taj smijeh. Zaista smo se svi u životu uvjerili da i kad je najteže da to pomaže. I nekad onako netko gleda sa strane i rekao bi pa kako se mogu šaliti u ovoj situaciji, a zapravo valjda čovjek traži onu kontru da se izvuče. Pa da, ja sam pročitala bar 10 knjiga o tom smijehu kao lijek prije nego što smo krenuli u sve to. Koliko efekta smijeh ima, cirkulacija vam bude bolja. Postanete čak i ljepši, ten vam je blistaviji. Osjećate se čak i jedno sat vremena do 2 sata poslije tog smijeha, ovisno o jačini smijeha, osjećate se izvanredno. Prihvaćate negativnu situaciju puno jednostavnije. Komunicirate sa okolinom puno aktivnije. Dakle, drugim riječima, trebamo se smijati što više. Taj psihološki moment u borbi sa tako teškom bolesti je zaista vrlo važan. Znam da Liga i za to brine. Javljaju li vam se građani? Pribojavali smo se da će biti i više sad bolesti nakon COVID-a. Je li to tako? Pa znate šta, ima zbog toga što se ljudi nisu usudili ići u bolnice na preglede. Dakle, sad podaci dolaze uvijek kad vam... Poslije Domovinskog rata je bio veliki postotak karcinoma, naročito dojki. Kad je adrenalin pao, onda je krenulo ono što to je vam isto kao ovaj smijeh. Ako se smijete, ne mislite na ono što vas tišti. Ne? Tako i dok je rat bio, niste mislili na bolest koja vas razara. Ne? Mm-hmm. Tako da brojke su velike. Ispada, ja nisam medicinski, ja sam magistar ekonomskih znanosti, pomažem strateški u Ligi, a većina je liječnika članova predsjedništva, ali što htjedoh reći da ta bolest imamo problema i sa obitelji čak, ne? I ta bolest napada skoro svaku obitelj. Dakle, prosjek je negdje 1 do 2 osobe po obitelji. Dakle, nikad nismo sigurni u kojem trenutku će nas napasti, mm-hmm. a imamo takvih trenutaka i vidimo kako to izgleda. I htjeli smo onda, u žižu smo stavili onkološkog pacijenta i tom onkološkom pacijentu pružiti sve ono što on treba. Dakle, on treba prvo liječnika. Liječnik treba opremu. Oprema mora biti vrhunska. Išli smo prvo na prevenciju. Ne? Znači, prvo prevencija. Mm-hmm. Kroz ove nacionalne programe prevencija da prije nešto nas zahvati bolest. Kad već zahvati bolest, potreban je liječnik. Tom liječniku je potrebna oprema, potrebna institucija, potrebna je bolnica, potrebni su specijalisti. Dakle, što brže, kažu, čak informaciju smo dobili da kod karcinoma pluća za vrijeme operacije već vrše zračenje. Dakle, do kojih granica je ta brzina potrebna? A mi sad govorimo da su se ljudi bojali otići na preventivne preglede, čak i onkološki bolesnici koji su bili, bojali su se otići da ne dobiju COVID, zato što su još spadaju u rizičniju skupinu, nisu odlazili i tu, dakle, vidite sprega koja je. Ne? I kad smo riješili taj dio, sad rješavamo s linearnim akceleratom, finiširamo, nazovimo, onda nakon toga vam slijedi psihološka ta pomoć, dakle prvo pacijentu, a zatim i
i ovome i obitelji, s tim da smo dogovorili sa Zavodom za javno zdravstvo da se to odvija u Ligi, u toj prostoriji u kojoj su tri udruge. Sad nam se pridružila i Udruga za prava pacijenata, jer smatramo da pacijent treba biti i upoznat sa svim pravima koje ima zakonodavnim, od institucija, da mu olakša život, da li mu se plaća, da li mu se ne plaća, da li što kako je na bolovanju itd. Tako da smo spojili i udrugu koja je kod nas. Kod nas je također i Udruga Europa Dona koja se bavi isključivo karcinomom dojke. I sve informacije se mogu dobiti. Imamo i Facebook stranicu, imamo i ovaj broj telefona. Sada smo web stranicu napravili svjetski. To sljedeći tjedan izlazi. To je zaista svjetska. Sa svima vama u medijima ćemo biti povezani direktno odmah čim se neka, evo recimo ova naša emisija, će odmah direktno ići na web stranicu. Tako da budemo što bliži i informativno sa takvim informacijama i vijestima i iskustvima. Također smo u suradnji sa bezbroj udruga u Zadru koje nam animiraju i koje nam pružaju pomoć našim oboljelim sugrađanima. Beskrajno smo im zahvalni, recimo volonteri također, sa kazališnim grupama smo vezani. Dakle, počinjemo ono što se kaže od djece pa nadalje da bude to sve zaokruženo. Svi mi sudjelujemo u tome i imamo i mi teške trenutke kad slušamo sigurno što se sve zbiva, ali idemo dalje i sretni smo da možemo pomoći. Kad vidimo uspjehe, onda smo najsretniji. Prema tome, preventiva je ključna. Mm-hmm. Evo sad su bili dani mimoze, mm-hmm, gdje su naši kolege ginekolozi govorili o toj prevenciji koja je zaista ključna da bi na vrijeme uhvatili, jer je onda izlječenje i do 90%. Mm-hmm. Tako da u svakom slučaju građani vam se mogu obratiti, ne trebaju se ustručavati, stvarno šaljete poruku da nisu sami u tim najtežim. Nisu sami, tu su svi liječnici, tu su liječnici specijalisti po bolestima, dakle bilo da su pluća, bilo da je jednjak, grlo, oči, mislim, on napada sve, cijelo tijelo, tu smo mi da ih uputimo, da im pomognemo da što lakše pređu taj prvi udarac i prvi put koji je naravno agresivan, preagresivan. Ne? Kasnije kad već razgovarate vidite da je to već dobilo jednu blažu formu, da je tu čovjek motiviran da živi, prvi udarci su da ne želi živjeti, da želi što prije okončati kad dobije informaciju. Kasnije vidite tu jedan zalet i vidite jedan optimizam koji vas veseli da je takav, a ujedno i liječnici znaju onda i razgovarati. Evo sad dobila sam informaciju da na fakultetu medicinskom je i predmet komunikacija s pacijentom, što pozdravljam. Mm-hmm. Ja sam radila posao gdje sam uvijek komunicirala sa klijentima i prošla sam jedno 50 komunikacija i po svijetu. To je jako važno. Mm-hmm. To je jako važno. Dakle, taj kontakt s njima, uskočiti u pravom momentu, razgovarati i nastojimo i pozivamo ih da dođu, da otvore dušu, jer imate situacija da čak ne žele ni obitelji reći, nego su otvoreni sa nama, a imate i obrnuto da se i obitelj ne zna ponašati, mm-hmm, jer ne zna kako da se ponaša, da li da plaće, da li da se smije. Ne? Treba se smijati, treba unijeti optimizma, a onda koliko medicina uspije, uspije. Trebamo vjerovati našim liječnicima i prepustiti im se. U svakom slučaju, snaga volje je to jako važna. Jako a važno. Evo, predstava sutra će pomoći. Predstava sutra će zaista pomoći da se svi od srca nasmijemo i da iziđemo veseli. I pozivam sve naše sugrađane da dođu
i učestvuju u tome. Gospođo Lada, puno vam hvala na ovom gostovanju. Hvala lijepa vama. Vama hvala lijepa jer pomoću vas evo možemo pružiti informaciju i pozvati naše sugrađane. Kod nas ste dobro došli. Hvala vam lijepo.